Pozdrav svima ljudi, ja sam Crow Legend i ovdje smo ponovno u igrici Clash Royale. Ovaj put neću odigrati Battle niti Friendly Challenge, nego sam vam htio pokazati jedan odličan glitch u Clash Royale. Evo, kao što možete vidjeti prije što vam pokažem, ušao sam već u arenu 6, a prošlom videu sam bio u areni 4, tako da će sigurno brzo izaći i novi video Clash Royale gdje ću odigrati nekoliko battlea i nadam se da ću uspjeti tada pobijediti, ali sad nije riječ o tome, nego sam htio pokazati jedan stvarno cool glitch iz Clash Royale. Ima veze sa tournament, kako na primjer možete dok ste level 7 igrati tournament i vidjeti zapravo i sve ostalo. Evo, dođete do poruke i kad tek upalite Clash Royale, morate jako lagano ići prema ovoj stranici gdje je tournament. Jer inače kad brzo odete, kad samo pribacite na nju, pojavi vam se samo da level 8 može igrati tournament i tako. Ali ako idete jako lagano, možete vidjeti ovdje create. Sad kad bi ja naglo prebacijem, odmah mi se prebacila na ovu sliku koja je inače, kad ste ispod level 8, kasnije ću vam pokazati. Uglavnom ovdje piše create i samo možete stisniti tu i doslovno vi možete napraviti tournament. Evo, ja sad nemam 500 gemsa, ali na primjer ja bi sad mogao napraviti tournament, na primjer nazovem ga što ja znam ovako i da traje evo, ja na primjer nemam gemsa, ali vi koji imate gemsa možete napraviti tournament a da još niste level 8, znači ne mora vam biti uključen, možete igrati, što je ono stvarno super i ono cool i to nisam stvarno očekivao. Ja sam ovo slučajno otkrio tako što sam okrećao strane i onda sam vidio create tournament i ušao sam i našao ovo tu. Znači evo možete vidjeti kako to izgleda kad se pravi tournament, evo ovako i tako. Dobro, neću sad u sve ovo ulaziti, uglavnom to sam vam htio pokazati i sada ću vam pokazati kako izgleda obična ta strana, sigurno znate, samo ovako. Ali sad kad idemo ovako polako nećemo je vidjeti zato što smo već pribacili na ovu stranu. Kad bi izašli iz igrice Clash Royale i opet ušli, ali tako da ono je ono kao se kaže maknemo pa da nam se baš ono skroz upali. Evo vidjet ćete da će opet to raditi, tako da ovo nije neki fake video ili nešto, ovo stvarno radi. Evo, sad samo da se učita i evo ga. Znači idete samo polako i vidite ovdje vam piše create. Već sam ulazio u to pa neću pokazivati, evo možete vidjeti i uglavnom odmah se pribaci na ova stranica kao što vidite u 1 sekundu i tako da ne stignemo ništa vidjeti osim toga create, ali jako korisno i to bi bilo sve za ovaj video. Ako vam se svidio video ne zaboravite ostaviti like te se pretplatite na kanal za još više ovakvih videa i dobrih gameplaya i to bi bilo sve za ovaj put i pozdrav!